Ja sam Ante Baraba iz Pavljuha koji se danas zove Paljuh. Krenija sam put Splita zbog moga koke. Pa ja sam krenija u 3 ujutro, sad sam tu di jesam, hvala Bogu, još je lipo vrijeme pa ću ja to izdržati. Osim 3 žulja i promjene tenisica, malo otoka, drugih tegoba nema. Moj je cilj doći na Poljud, a nadam se da ću uspjeti doći na utakmicu, nikad se ne zna jer moje zdravstveno stanje je jako.